Ovakvi kapitalni projekti su jako značajni ne samo za naše mjesto, za našu općinu, već za čitav otok. Što se tiče same luke, ona će doprinijeti puno lokalnom stanovništvu, naročito zato što je dosadašnja luka Tkon bila u samom centru mjesta koje je bilo uvijek opterećeno prometom. Ova sad luka naravno stvara novu sliku svega, novu sliku mjesta. Što se tiče školaraca i radnog stanovništva koje gravitira na kopnu, mislim da će ova luka doprinijeti i tome da ćemo početi razmišljati i možda i o novim trajektnim linijama koje su prijeko potrebne. Ovom lukom ćemo dobiti modernu luku sa svim sadržajima koje jedna luka mora imati, a ujedno ćemo imati normalan ulaz sa državne ceste u luku gdje ćemo spriječiti taj nastanak gužvi. Svi mi želimo u principu zadržati otočno stanovništvo na otocima i spriječiti depopulaciju istih, tako da je ovo onaj prvi korak na tom putu, znači da omogućimo ostanak stanovništvu na otocima, a to znači da u principu imaju tu povezanost, konstantnu povezanost otoka sa kopnom. Ova trajektna luka znači ima gat koji je dužine nekakvih 54 metra sa dvije rampe gdje mogu pristati brodovi dužine do 50 metara. Ima znači ukrcajne trake koje će znači omogućiti taj brzi protok vozila u i iz trajekta. Ima oko 70 i blizu 80 parkirnih mjesta. Znači bit će normalno kiosci za prodaju karata brodara koji tu prometuje. Ugovor o bespovratnim sredstvima za izgradnju trajektne luke Tkon potpisan je u travnju 2018. godine, te jedan od prvih projekata u Republici Hrvatskoj kojima se unapređenje u lučku infrastrukturu sufinancira europskim sredstvima. Provedom ovoga projekta, Županijska lučka uprava Zadar doprinosi ostvarenju specifičnog cilja operativnog programa konkurentnosti i kohezija, to jest povećanju dostupnosti naseljenih otoka za njihove stanovnike i integraciju otoka u širu prometnu mrežu, kako bi se doprinijelo učinkovitosti, pouzdanosti i sigurnosti pomorskom prometu, a na taj način i lokalnom gospodarskom rastu.